Hrvatskom narodnom kazalištu u Varaždinu u petak 24. siječnja održan je drugi svečani bal Varaždinske županije pod pokroviteljstvom hrvatskog predsjedanja Vijećem Europske unije. U koncertnoj dvorani uživalo je više od 400 uzvanika i gostiju. Partner manifestacije, kojom je nastavljena tradicija balova duga 240 godina, bio je bal gradišćanskih Hrvata. Manifestaciju su uveličali pripadnici Husarske garde Varaždinske županije, kojima su se pridružili Varaždinska građanska garda Purgari, Križevačka djevojačka straža, Karlovačka građanska garda, kadeti i kadetkinje Hrvatske vojske te postrojbe iz Linca. Ovaj svečani bal uvršten je u program hrvatskog predsjedanja Europskom unijom, a koliko je to bitno za Varaždinsku županiju, objasnio je župan Radimir Čačić. Pa rekao bih da je to veliko priznanje jer je time vlada pokazala da prepoznaje ta stoljeća prisustva grada Varaždina i Varaždinske županije u tom tkivu europskih kulturnih krugova. Naravno i ples i glazba su dio te priče. Oživljavanje balske tradicije i promocija Varaždinske županije na jedinstven način razlog je zbog kojeg je drugu godinu zaredom organiziran svečani bal. Ovom manifestacijom je predstavljeno najbolje što Varaždinska županija ima u području glazbe, mode, gastronomije te enologije. A što ovaj bal znači za samu regiju, predstavila je Natalija Martinčević, predsjednica organizacijskog odbora svečanog bala. Meni je prije svega zaista drago da smo mi obnovili jednu stoljetnu tradiciju. Grad Varaždin je bio poznat po balovima i danas je jedini grad u Hrvatskoj koji ima ovakvu vrstu bala. Ali naravno ovo je jedna velika prilika za promociju svega najboljeg iz Varaždinske županije. Uz domaćine župana Čačića i njegove zamjenike Roberta Vugrina i Tomislava Paljaka te savjetnicu župana Nataliju Martinčević, na balu su bili brojni ugledni gosti. Saborski zastupnici, veleposlanici Republike Austrije i Republike Rumunjske, dužnosnici vlade Republike Hrvatske te uglednici iz javnog i kulturnog života. Delegaciju gradišćanskih Hrvata predvodio je Petar Tiran, glavni koordinator 73. Hrvatskog bala gradišćanskih Hrvata, koji je istaknuo veliki značaj za Varaždinsku županiju kao i odnosa između Gradišća i naše regije. Ja sam jedan od tih gradišćanskih Hrvata koji žive vani već 500 godina i moram se posebno zahvaliti i Varaždinu i prije svega i prijašnjem vodstvu i koncertnoj direkciji baroknih večeri da smo mogli uspostaviti ovu suradnju već prije nekoliko godina koja je sad zapravo kulminirala, imala vrh, da je županija tako rekuć i proglasila nas i sebe kao partnere na ovom balu. Ja uvijek kažem, Beč je veliki Beč, Varaždin je mali Beč. Svečani bal sufinanciran je sredstvima Europske unije iz projekta Let's Reunite Together for Cohesion koji provodi Skupština europskih regija i MC Group.